Evo, dobar dan svima. Tema ove presice, da li se HEP nalazi pred procesom privatizacije. No prije nego što dođemo zapravo do samog tog pitanja, krenut ćemo sa nekakvim činjenicama koje dovode zapravo do tog upita. A to je, prva činjenica je da je HEP kao takav u bankrotu. I mi smo to već mjesecima najavljivali i istraživali. I do tog bankrota su dovele dvije činjenice. Prvo je neučinkovito upravljanje od strane sadašnjeg menadžmenta, a s druge strane bila je prije godinu dana uredba vlade za otklanjanje poremećaja na domaćem tržištu energije, što je zapravo dovelo HEP do stanja gubitaka. Da bi pomogla zapravo HEP-u vlada Republike Hrvatske, znači to je činjenica broj 2, je uredbom dala državna jamstva da se HEP može zadužiti u iznosu od 1 milijarde, 400 miliona od toga, podsjetimo se, je bilo za punjenje Okolija sa plinom, a 600 miliona eura je bilo za nabavku električne energije i dobivamo zapravo milijardu eura. Međutim, ono što je važno tu za naglasiti, taj novac kao takav još nije sjeo HEP-u, jer se državna jamstva kao takva kategoriziraju, odnosno smatraju kao izravnim, direktnim državnim potporama. I s obzirom da HEP kao takav posluje na unutarnjem tržištu Europske unije, potrebno je odobrenje Europske komisije da vlada može aktivirati to jamstvo i prebaciti novce iz proračuna prema samom HEP-u. Znači, vlada još to ne može napraviti bez odobrenja same Europske komisije. Moramo isto tako podsjetiti da je bio već jedan takav slučaj u povijesti hrvatske energetike, a to je bio Plomin C, kada je postao japanski investitor i kada je na sličan način trebalo doći do dokapitalizacije i stvaranje, odnosno na drugi način pretvaranje električne energije preko Plomina C. Međutim, i u tom trenutku je Europska komisija kao takva odbila zahtjev da to bude državna potpora i da se ne ide u tom smislu. Dakle, isti takav poslovni model je Europska komisija kao takva već odbila. Ministarstvo financija je poslalo zahtjev za odobrenje, dakle da se prizna kao državna potpora. Ministarstvo gospodarstva, odnosno Filipović, je dao obrazloženje i naravno Andrej Plenković kao premijer je dužan po procesu to upitati Europsku uniju. I sad dolazimo polako sa setom pitanja do zapravo suštine današnje konferencije. Prvo pitanje koje smo postavili sada Ministarstvu gospodarstva kao zastupničko pitanje, na koji će način oni objasniti Europskoj komisiji da bi oni trebali odobriti izravnu državnu potporu s obzirom na povijest da je ta ista državna potpora u prošlosti u slučaju poslovnog modela Plomina C bila odbijena. Točka broj 2. U kojem roku misle Ministarstvo gospodarstva i na čelu zapravo premijer Plenković koji je isto tako u procesu, u kojem vremenskom roku misle da će im Europska komisija odgovoriti, s obzirom da to odobrenje nekad traje i više od godinu dana. A zašto to govorimo? Iz razloga što upravo taj period čekanja je upitno šta će biti sa likvidnošću samoga HEP-a. Isto tako, dakle, pokazatelji samoga HEP-a, do kojeg su doveli neučinkovito upravljanje samoga menadžmenta i s druge strane ova uredba vlade, je dovela da financijski pokazatelji više nisu nikakva garancija zaduživanja na tržištu i za bilo kakvo zaduživanje na tržištu traže se jamstva vlade, što sam rekao da su državne potpore. To je upitno sada. Treće pitanje koje smo postavili jest da li misle automatski tražiti odobrenje i jamstva za odobrenje financijskog financiranja od strane Europske banke za obnovu i razvoj i Europske investicijske banke za davanje potpora sunčanoj elektrani Korlat instalirane snage 99 MW, jer je to sličan model kao što je bio Plomin C i to je isto odbijeno bilo od strane Europske komisije. U tom istom slučaju, da li kao Ministarstvo gospodarstva, premijer kao takav također, očekuju tužbu privatnih investitora koji primjerice sunčane elektrane rade na tržišnom principu, a isto grade neintegrirane sunčane elektrane, gdje bi upravo ova jamstva, odnosno takozvana očekivana državna, odnosno objašnjavajuća očekivana državna potpora, mogla dovesti do distorzije na tržištu energetike u odnosu na ostale investitore. I zadnje pitanje, što će biti sa HEP-om, i sad dolazimo do suštine samog problema,
što će biti sa HEP-om ukoliko Europska komisija odbije zahtjev da se državno jamstvo pretvori u državnu potporu i da se može dokapitalizirati HEP. Što će se dogoditi u toj situaciji sa likvidnošću HEP-a, odnosno šta će se dogoditi sa solventnošću HEP-a s obzirom da su se zadužili uz jamstva vlade koja ne mogu biti aktualizirana. I nadalje, da li se koriste pravni konzultanti koji sada razmišljaju na koji način zaobići termin državna potpora, a ne znam kako je to moguće s obzirom da je i ministar gospodarstva Filipović rekao da se radi o izravnoj državnoj potpori. Koliki su ti fijevi koji se plaćaju tim konzultantima i zašto se uopće koriste vanjski konzultanti ukoliko postoje HEP-ova interna služba odvjetnika i pravnika koji bi mogli također napisati takvo jedno mišljenje. Dakle, sve ovo dovodi do sljedećeg zaključka. Pod broj 1, HEP se zadužio. HEP je kupio plin, HEP je nabavio električnu energiju, HEP kao takav ima kriminalne financijske pokazatelje na temelju kojih se ne može više zaduživati na financijskom tržištu bez jamstava. Jamstva se po kategorizaciji unutar Europske komisije smatraju kao državnom potporom i objašnjenje Europske komisije u slučaju Plomina C je bilo da neće odobriti to financiranje iz razloga što je HEP kao takva državna kompanija gdje finalnu riječ ima politika, što je i ovdje bio slučaj. Dakle, to su činjenice, a ako to ne odobri, dakle, nalazimo se u teškoj situaciji gdje je HEP onda stvarno u bankrotu. Jedini način da će se moći riješiti ovaj problem jest privatizacija.